Sutra, dakle, odluka o tome hoće li Zlata Hrvoj Šipek ili Zlata Hrvoj Šipek i Vanja Marušić doći na odbor. Što očekujete na jučerašnjeg stava za vladajuće koalicije? Pa vladajuća koalicija ili predstavnici HDZ-a su pustili signal da su spremni pristati da se održi tematska sjednica i da se na nju pozovu Zlata Hrvoj Šipek i Vanja Marušić, i sutra bi to trebali verificirati ako se opet neki stav u hodu ne promijeni. Ono što smatram da je to dobro, iz prostog razloga što predugo pristajemo na to da imamo hardcore kancelarski model, a znamo da bi Hrvatska trebala biti parlamentarna demokracija, i ovo je jedna dobra prilika da se odlučivanje i izvještavanje javnosti vrati tamo gdje to treba i biti, a to je Hrvatski sabor. Je li moguće da na kraju dođe samo Zlata Hrvoj Šipek i ponovi svoju tezu, a javnost svejedno ostane zakinuta za neke odgovore vezane za ovo? Prijedlog SDP-a, mene kao predsjednika odbora, će biti da se pozovu obje. Naravno, ako se to izglasa, da ćemo ih obavijestiti i vidjeti da li će se one uopće htjeti odazvati, a da li će HDZ imati neki protuprijedlog kao vladajuća većina i u samom odboru, to ćemo saznati sutra. Ali prijedlog oporbe će biti da dođu obje. Dužnosnik ste. Kako gledate na situaciju koje je drugi dužnosnik, ministar obrane, uzima APN kredit, 25.000 eura će mu država platiti kamata? Vi isto rješavate svoje stambeno? Čujte, moram reći da mi je to dosta imaginarno, da je to tako moguće. Jer kad sam kupovao sa suprugom građevinsko zemljište, morao sam ispuniti ohoho papira prema Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa da bude jasno da je sve čisto i sve lege artis. Nakon toga uopće mi ne bi palo na pamet se sad javljati na APN, jer mislim da je to stvarno pretjerivanje i jedna vrlo, vrlo ružna poruka prema građanima ove zemlje, ali ne bi se stvarno trošio na neke privatne odluke i privatne razloge ministra Banožića, jer mislim da je on toliko loš ministar i da je toliko toga trulo u njegovom ministarstvu i u tome kako on vodi ministarstvo, da je trebao otići odavno, pa više uopće ne bi bila tema da li on kupuje nešto APN-om ili ne. Tada bi mu bilo lakše kupiti APN-om ili ne bi bio ministar. Tragedija je da ga Andrej Plenković i dan danas brani, samo zbog svog ega i nekih svojih imaginarnih ratova sa Zoranom Milanovićem, i tragedija je da je cijeli hrvatski obrambeni sustav ili Hrvatska vojska u rukama nekoga ko očito ima svoj dječački mali san, da ne upotrijebim neku drugu riječ, da bude vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske. Valjda se tako igrao kad je bio mali, pa eto. Tako da najbolje pitanje za građane na izborima koji će biti sad nekad je da li stvarno žele u nekoj perspektivi da Mario Banožić bude vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske. Hvala.